klinofuna. Kako je samo ime kaže, ovo je jedna prelijepa varalica napravljena za ovu prelijepu rijeku, Unu. I nastala je upravo na njoj, na sugestiju ribulovaca sa rijeke Une. Prije nekoliko godina kad smo je konstruirali. I u svom prvom krštenju ulovila je jednu mladicu koja jednu jako lijepu nagradu na natjecanju. I od tada do danas, evo, privila je brojne, brojne kapitalne ulove. Kako na Drini, tako na Uni. Varalica je sem, kažem, lova mladice, namjenjena na lovi krupnih, ostalih krupnih grabljivica, poput Soma. Na Vranskom jezeru je baš jedan mještanje na nju lovio Soma od 74 kg. Koristi se dosta i za panulu, znači na velikim jezerima. Koristi se za losoma u zadnje vrijeme i na nizinskim rijekama poput Save, Drave i Dunava. varalica koja je pronašla ljubitelje i na velikim skandinavskim jezerima. Ima varalicu je dugačka 16 cm i teže nešto od, teže nešto oko 40 grama, varlica koja je po svojoj formi tipičan, tipična veličina ovih mamaca koje gr krupni grabljivice inače love, pogotovo ovdje na rijeci Uni. Znači to je negdje tu između 16 i 20 cm, to je najčešći pljen mladica. Um, Varladica ima nešto krupniju vibru, ali ne prekrupnu. Dakle, um, tamo onoliko koliko treba da ima da bi privukla na sebe pažnju grabežljivica. opremljen je također sa, sa jednom glasnom zvečkom. To je upravo zbog noćnog lova gdje je ova zvečka dodatno potiče ova osjetila pojedinih grabežljivica.